Petar je otac dvoje djece, žena Ana je doma i Petar je još uvijek u onoj fazi obiteljskog života da mu je teško napuštati ženu. Jel? A ja sam rekao da ću to proći brzo. Ali njemu je još uvijek teško otići od obitelji, od žene, ali ja znam kad par još godina on će hrliti da i traži dalje. Ali Bogu hvala, Petar je voditelj našeg slavljeničkog tima Božja pobjeda, to je naša molitvena zajednica, pa evo i njega smo zamolili da i on posvjedoči. Njegovo svjedočanstvo je suprotno potpuno od moje, ali to samo znači da Bog djeluje na različite načine. Evo ga. Evo, hvala lijepa prvo na pozivu župe, onda i Dondamiru što me pozvao da idem s njim. To već tako zadnjih 8-9 godina. I hvala mojoj ženi što je ostala doma sa jednim djetetom od godinu i pol dana i drugim od 20 dana. Tako da je dosta krvavo je doma. U svakom slučaju, ja vjerujem da je ovo poziv za mene da budem večeras tu s vama. I riječi koje ću vam ja uputiti zapravo su riječi svjedočanstva mog života, kako sam ja do sad živio, koje je apsolutno suprotno od Damirovog, što bi ja rekao da je njegovo obraćanje, odnosno njegov dublji zahvat Božje milosti u njegov život je bio na jedan nadnaravan način, a kod mene je više onako, kao ja mislim 90% vas, znači može se cijeli život u crkvi i kad vas neko pozove da svjedočite, vi zapravo mislite, ja nemam nikakvo svjedočanstvo, non stop sam tu, dobar sam, Bogu se molim, nemam što za reći. Čak do te mjere da mi mladi između sebe nekad u zajednici, znamo se iskomentirati dok smo bili ovako dosta mlađi, šteta što nisam imao gori i burni život prije, jer bi imao malo jače svjedočanstvo, odnosno, ali to baš nije dobra ova neka logika. Uglavnom, ja sam Petar Buljan, rodio sam se u Dubrovniku prije 32 godine. Bio sam u, Bogu hvala, blagoslovljen sam sa tradicionalnom katoličkom obitelji, kako se uvijek kaže. Moji roditelji su se trudili vjeru nama onako proslijediti kako su oni primili. Je li to moglo biti bolje? Vjerojatno je. Ali je bilo onoliko koliko su oni primili, toliko su nam dali. I ja sam od početka, znači od svoje 6. godine, bio uključen u apsolutno svaku aktivnost u crkvi. Znači, to je od malog zbora, ministriranja do tamburaškog sastava, susreta za mlade, prijatelji malog Isusa, vidim da ima tu služavki. Mene su odgojile služavke, tako da svaka vam čast za to što radite iz Josipovca, odnosno Josipovac. Časna sestra Mabilis. Uglavnom, non stop sam bio blizak crkvi i crkva je odigrala jako velik udio u mom životu i zapravo sad kad iz ove perspektive gledam, ne bi ništa mijenjao. Iako sam primio sve u crkvi, u jednoj mojoj pobunjeničkoj fazi koju mi svi mladi proživimo valjda u svom pubertetu, negdje tamo oko 13., 14., 15., 16. godine, dogodi se jedno naglo odvajanje. Kao da mi se, srce mi se zahladilo, skužio sam da samo nešto obavljam u crkvi. Kao da je, ideš na misu i ok, ideš na misu zato što odjednom smo postali dobra obitelj u selu i ne daj Bože da neko vidi da nisi bio na misiji. Znači, imao sam srce onog starijeg brata u onoj prispodobi gdje stari brat zapravo ima sve očevo, ali uopće nema pojma da je to njegovo. Razumijete? I uglavnom, ja sam negdje u srednjoj školi odjednom počeo se u mislima svojim distancirati od crkve, nekako distancirati od sveg toga, iako sam nastavio izvršavati sve. Dakle, tipično ono što bi se reklo farizejski način ponašanja, gdje jednostavno moje srce bilo toliko daleko od onog što sam izvršavao na van. I ja sam već u glavi konta, ok, otiću iz Dubrovnika, otiću u Zagreb na faks, 700 km daleko, ok, mogu promijeniti život, jel tako? Nema roditelja, nema nikakve prisile, možete raditi što god želite, što god hoćete. I valjda je gospodin vidio kako to ide, kod mene moj plan, usput rečeno mislio sam da se nikad neću ženiti, to jest odlučio sam da se nikad neću ženiti, oženio sam se sa 23 godine na kraju. Također sam odlučio da ću samo karijeru ganjati, najmanje ganjam karijeru pravnog fakulteta i toga. Tako da, što se tog tiče, s Bogom je stvarno avantura. Kad mu se predaš, nemaš pojma gdje ćeš završiti i gdje si sutra. Uglavnom, krajem trećeg srednje, gospodin je na jedan dublji način me počeo zahvaćati. Iz nekog čudnog razloga, moj otac koji je bio predan vjernik, ali ne toliko da bi to na van pokazivao,
je počeo čitati riječ Božju na večer. I ja bi onako prolazio kroz sobu dnevnu i ja gledam, moj otac čita riječ Božju. I to je meni bilo onako malo čudno. Da se razumijemo, ja sam pročitao do tad već dva puta cijelu Bibliju, Šarićev i ovaj drugi prijevod, Bonaventure. Znači, meni je to, ali to mi je bilo na fazi znanja, odnosno kao da sam želio znati o tome. Ali ništa nije ulazilo tu. I ja sad gledam, moj otac koji do prije nije nikad pokazivao da je vjernik, odnosno na takav način, barem u kući, počeo čitati riječ Božju. I to je toliko snažno na mene utjecalo da evo, stvarno bi čak volio ovo što je Don Dami rekao, da je njegovo prvo iskustvo Boga bilo kroz oca. Da se mi razumijemo, mi smo putovali 5,5 sati i nismo pričali o tome šta će jedan drugi svjedočiti. Tako da, evo, baš mi je drago da i on spomenuo to da je taj, da je otac odigrao jako veliku ulogu u njegovom životu. I sad kao otac također vidim koliko očevi imaju autoritet nad svojom djecom u području vjere. I ja sam, kad sam njega vidio, ja sam počeo svaku večer iz nekog razloga ponovno čitati riječ Božju. Krenuo sam u psalama i krenuo sam da to bude moja molitva. Samo sam želio da to bude moja molitva. To je bilo u 3. i 4. srednje. Dakle, ja još uvijek se spremam za odlazak na fakultet. I ja sam proveo većinu svog slobodnog vremena, budući da sam išao u 2 paralelno srednje škole, ja sam provodio u crkvi iz nekog čudnog razloga, kad me niko nije silio, i to je bilo jedino moje slobodno vrijeme, išao sam u gimnaziju i glazbenu školu, i ja sam prolazio u crkvu i svaki put bi svratio tamo u crkvu, Franjevačku crkvu u Dubrovniku. I ja bi provodio onamo 45 minuta jedinih slobodnih, iz nekog razloga bi ja sjeo u zadnju klupu, jednostavno bi stao onamo i čitao riječ Božju. Imao sam osjećaj kao da me Bog na jedan dublji način zahvatio i da činiš stvari za koje uopće ne znaš zašto bi ih činio inače. I ja kontam si, ok, nešto se događa, ali ajde, vidit ćemo u Zagrebu kad dođem. I kad sam došao u Zagreb, vrlo brzo sam upoznao društvo jedno koje je bilo vezano uz crkvu. Među njima je bila i moja supruga i među njima je bila njezina prijateljica, koji su mi u jednom trenutku rekle, hej, vidimo da si aktivan tu na župi, jel bi možda htio doći s nama na jednu molitvenu zajednicu. Ja rekao kontom si, pa zašto ne? Ajde da i to vidim. Zato što iz onog mjesta iz kojeg ja dolazim, iz župe Dubrovačke, baš onamo i nema molitvenih zajednica. Ja se kontam, ajde, šta imam to novo za vidjeti još u crkvi, ajde da i vidim i to. I sad putem njih dvije idu sa mnom i ova jednu drugu govori kao, jesi njemu rekao uopće gdje ide? Ja se kontam, ok, sad je malo opasno, gdje se ide? Očito da ta molitvena zajednica nije baš nešto što je normalno. Radilo se o zajednici Božja pobjeda. Ja sam došao na Jarun, tad smo se okupljali u kripti na Jarunu. Ja ulazim unutra sa onako srcem još uvijek daleko od Boga, ali skužio sam da nešto se događa. Ja uđem unutra i vidim 40-ak mladih je tada bilo, koji su radosni, koji žive svoju vjeru autentično, čije su molitve autentične. Ja gledam onako, ja želim imati to što ovi ljudi imaju. Samo se u meni pojavila ta čežnja u srcu da imam ono što ti ljudi imaju. Ja sam rekao, ovdje trebao bi se družiti s ovim ljudima. Trebao bi vidjeti što oni imaju, a da ja nemam. Iako sam cijelo vrijeme u vjeri, ja nemam plodove života koji oni imaju. I ja sam tako počeo dolaziti na zajednicu. U to vrijeme Don Damir postao i duhovnik, krenuo sam ići na vjeronauk. Dakle, apsolutno sve suprotno od onog što sam ja planirao kad se odem od doma, kako ću živjeti. I vrlo brzo sam se uključio i u zajednicu, vrlo brzo sam postao i član slavničke službe u zajednici slavničkog tima i malo po malo nakon toga sam došao jednostavno do posve transformacije svog duhovnog života. Počeo sam ići na misu svaki dan. Počeo sam se ispovijedati svako 2-3 tjedna, što do sad nije bilo uopće, čak nije bilo ni moguće, moram to reći, zato što obično u manjim mjestima i nemate puno prilike za ispovijed. Ali počeo sam onako se ispovijedati redovito, počeo sam živjeti osobnu čistoću, živio sam čistoću, predbračnu čistoću, što mi je prije bilo nepojmljivo. Odnosno, Bogu hvala, nisam nikad sagriješio prije braka, ali na tom području, ali za mene je bilo okej, kad naiđe neko ko mislim da je dovoljno dobar, s kim mogu možda provesti neko vrijeme, zašto ne? Moj se mindset, moj se uvjerenja su mi se počela mijenjati na toliko dubokoj bazi da je moj život posve postao drukčiji. Želim samo nešto reći, gdje sam ja danas. Kao što Don Dami rekao, danas, evo, osim što su životne okolnosti takve da sad živim jedan i bračni život i obiteljski život na totalno drugi način nego što sam živio prije,
živim život onako kako ga nisam planirao, to je definitivno. Želim reći kako sam skužio da nema stagnacije, da sa Bogom nema stagnacije, ima samo napredak ili regres. Nemojte se zavaravati da ako dođete do neke faze, do nekog levela, da je to to. Ja sam mislio da znam apsolutno sve o Bogu. I moje iskustvo koje sam stekao u molitvenoj zajednici je produbilo moj vjerski život. Zato vam želim reći, uvijek ima više. Ako ste možda sad u nekoj fazi svog života gdje mislite da možda stagnirate ili nešto, tražite Duha Svetog da se iznova izlije, kao što su apostoli u djelima apostolskim tražili, u djelima apostolskim 4. Tražite, kod Boga uvijek ima više. Ako vas zove u avanturu, bacite se na glavu. To je avantura života. Također želim još jednu stvar samo reći, što meni u moje svjedočanstvu zapravo je nekako možda i glavna tema, da s Bogom nema kalkulacije, mora se predat, ti se moraš potpuno dat. Ne možeš živjeti vjeru na odvajati posao od kuće, ne možeš odvajati vjeru od posla. To, jednostavno morate biti potpuno unutra. Ja se osobno trudim tu i ja kažem obično ljudima koji me slušaju, pitajte moju ženu zapravo kakav sam ja, pitajte one s kojima živim, kakav sam, jesam li potpuno njegov. Ja se u takvim situacijama najčešće vidi koliko smo zapravo njegovi. Evo, što se mog života tiče, ono što bi vam ja sad na kraju još samo rekao, ono što je meni bilo jako poticajno za moj život, odnosno jako važno za moj život, možda tako nešto ovdje postoji, čujem da postoji. Prošle godine smo bili ovdje i čuo sam da su jako veliki i dobri plodovi Jerihonskog bdjenja koje je bilo prošle godine. Ja kad sam ušao u molitvenu zajednicu, okružio sam se ljudima koji me tjeraju na bolje. Ako vas društvo potapa, iziđite iz tog društva. Ja sam počeo se družiti sa ljudima koji su živjeli predbračnu čistoću, gdje je bilo normalno da svaki par živi predbračnu čistoću, gdje je normalno da se ne psuje. Ja sad kad čujem psovku, onak dobijem tikove zato što ja to u svom društvu ne čujem. Okružite se ljudima koji vas tjeraju samo na bolje, od kojih ćete moći primiti nešto, koji će vas moći podići prema Bogu, bliže Bogu. Jer tu leži, kako riječ Bože kaže, u mnoštvu savjetnika leži pobjeda. Dakle, okružite se ljudima koji su nešto prošli. Možda je to neka molitvena zajednica. Ukoliko imate neku zajednicu ovdje, uključite se, probajte osnovati nešto. Zato što po zajedništu se može jako puno toga dobrog dogoditi. I također, ja vjerujem da svako nakon i mog svjedočanstva, nakon Damirovog svjedočanstva, ima svoju priču za podijeliti. Nemojte misliti da je vaša priča manje važna ili manje bitna ili možda nije dovoljno dobra kao što je nečiji tuđi život. Svako priča svoju priču i riječ Božja nas uči da su ga sveti, da su sveti pobjedili neprijatelja đavla Sotonu riječu svog svjedočanstva i krvlju Jagančevom. Nemojte se usprezati dati svjedočanstvo vjere kad god možete. Evo, hvala vam na pozornosti i Don Damir će još jednu samo stvar reći prije klanjanja. Ja znam, je li Don Damir tu? Okay. Hvala vam lijepa, Bog vas blagoslovio.